Poštovani gledatelji, dobrodošli u Pressing. Hrvatskoj će u sljedećim godinama na raspolaganju biti čak 22 milijarde eura iz europskih fondova. 2021. godina nova financijska perspektiva sve su bliže, zbog čega je večeras s nama posebna gošća, ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije, Nataša Tramišak. Dobro nam došli. Hvala vama na pozivu. Krenut ćemo nekako redom. Evo, prošlo je zapravo tek nekoliko mjeseci od kako je zapravo formirana nova vlada, od kako su imenovani ministri i vi ste došli na mjesto Marka Pavića. Evo, kratko možda nekakvi vaši osobni dojmovi. Jeste li bili iznenađeni tom odlukom i zašto ste prihvatili evo mjesto ministrice? Evo, mogu reći da već više od 11 godina zapravo radim na projektima koji su financirani iz sredstava i fondova Europske unije, tako da je ovo jedan, možda možemo reći tako, i korak naprijed samo u tom smjeru. Dakle, 11 godina već iskustva kako, na koji način se pripremaju projekti, kako potraživati sredstva iz fondova i kako ih opravdati. U kakvom se stanju zatekli ministarstvo? Sad smo nekako u tom razdoblju gdje završava jedno razdoblje, počinje novo razdoblje, jako puno posla pretpostavljam, tu je još i korona kriza. Evo, što su nekako sada prioriteti? Mogu reći da evo, podatak je o 102% već ugovorenosti sredstava iz Fonda Europske unije iz programskog razdoblja 2014-2020. Dakle, govori nam da Ministarstvo regionalnog razvoja i Fondova Europske unije zaista izvrsno već radi svoj posao, a da smo sve procedure, pravila naučili, implementirali u naše nacionalno zakonodavstvo, da znamo kako treba raditi sa fondovima. To je dakle vrlo dobar početak i vrlo dobra baza upravo za što ste spomenuli, a to je novo programsko razdoblje. Koliko to vama evo olakšava posao što se i prije radilo dobro? Mogu reći da imam izvrsnu suradnju sa suradnicima u ministarstvu, da smo već prve korake napravili, kako po pitanju nacionalnog plana oporavka, dakle novog programskog razdoblja, ali i svemu onome što nas čeka kako bismo uspješno završili i ovo programsko razdoblje. Jako puno se priča zapravo o tih 22 milijarde eura koje su ispregovarani. Evo, možda za naše gledatelje malo da objasnimo o čemu je točno riječ. Znamo da je jedan dio iz Fonda za oporavak. Možda malo da njima slikovito objasnimo o čemu je točno riječ i za što će se ta sredstva moći koristiti i kad će se moći koristiti. Dakle, evo, u srpnju ove godine naš premijer je bio na sastanku Vijeća Europske unije gdje je upravo postignut politički konsenzus svih država članica Europske unije kako bi se osigurala nova sredstva za Fond za oporavak i otpornost cijele naše Europske unije. Međutim, ono što je bitno za Hrvatsku da smo mi tu među prvim državama članicama po postotku sredstava dodijeljenih u odnosu na naš BDP. Tu govorimo čak 18% BDP-a koliko je Hrvatska osigurala. To je zapravo velik uspjeh naše diplomacije. Ono što ste spomenuli što je bitno, to je da u planu oporavka i otpornosti imamo na raspolaganju u sljedećih 3 godine za započet projekte, za završetak do 2026. 9,3 milijarde eura. Zaista značajna sredstva, prvenstveno namijenjena gospodarstvu, znači jačanju gospodarskog sustava, daljem unapređenju za novim zapošljavanjima, isto tako očuvanju likvidnosti, ali ono što je bitno za spomenuti i jačanju sektora zdravstva. Možda je bitno spomenuti zapravo ovaj fond za oporavak. To možda najznačajnije zapravo za naše poduzetnike i za naše gospodarstvo, a znamo evo u zadnje vrijeme nekako najviše naglasak i stavljamo na to jer jednostavno vremena su takva kakva jesu i gospodarstvo je najviše zapravo bilo na udaru. Tako je, kako smo i započeli evo s temom. Dakle, Fond za oporavak i otpornost, 6,3 milijarde eura do ovih 9 su bespovratna sredstva. Upravo prvi javni pozivi koje očekujemo, koje planiramo raspisati kroz ovaj fond će biti pozivi namijenjeni gospodarstvu. Znači, govorimo o proizvodnji, proizvođačkoj industriji, razvoju novih kapaciteta, izgradnji proizvodnih kapaciteta, modernizaciji tehnologije. Sve u skladu sa digitalnim i zelenim planom Europske unije. Zapravo, vrlo je važno da pratimo znači, te smjernice, da pratimo naše reformske procese kako bismo ta sredstva uspješno povukli. Nastavno na to i nakon ovoga čeka nas i naravno novo programsko razdoblje 2021-2027, dodatnih 12,7 milijardi eura. Kako se pripremiti za novo programsko razdoblje? Mogu reći da smo otvorili već komunikaciju i dijalog sa svim relevantnim dionicima. Govorimo ovdje i o lokalnoj i regionalnoj razini, sa svim ministarstvima, resorima, znači koji su ključni upravo za komuniciranje, koje su to pojedine potrebe. Kako ćemo programirati razdoblje, doći do svih krajnjih korisnika. A mi u ovoj perspektivi govorimo o 18.000 različitih projekata. Dakle, u sljedećih 10 godina duplo više sredstava. Očekivano dvostruko više projekata za provedbu. Vi imate iskustva sa provođenjem projekata. Kako se vama čini, hoćemo li u novu financijsku perspektivu ući zapravo, možemo reći, sa puno više iskustva i puno spremniji nego što smo ušli u ovu koja će sada biti iza nas?
Naravno. Republika Hrvatska od 2013. godine postala punopravna članica Europske unije. Dakle, od 2013. do 2020. godine koristimo tek jednu financijsku perspektivu Europske unije. Nije bilo iskustava što su mogućnosti, što se može financirati sredstvima Europske unije. Sada smo već naučili puno. Realizirali smo već velik dio projekata koji su pomogli podizanju standarda života i razvoju zajednice, novim radnim mjestima. Mogu reći prvenstveno kada govorimo i o Europskom poljoprivrednom fondu, imamo da je puno uloženo i u razvoj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Kada govorimo o javnoj infrastrukturi, o razvoju vodoopskrbnih sustava, primjer imamo i na području Brodsko-posavske županije, vodne aglomeracije, ali isto tako i u prometnoj povezanosti, pa i o energetskoj učinkovitosti zgrada javnog sektora. Dakle, obnovi bolnica, domova za starije, nemoćne, škola, vrtića, svega onoga što je nama bitno. Možemo li onda biti zadovoljni sredstvima koja su ispregovarana i tom financijskom omotnicom? Hoće li ta sredstva biti dovoljna, ako možemo tako reći? Naravno da sredstava treba i više. Mi govorimo o 10-godišnjem razvoju Republike Hrvatske. Ovo su samo dodatni poticaj, dodatna motivacija svima onima koji pripremaju projekte u smislu razvoja. Ono što trebamo posvetiti malo veću pozornost je upravo da imamo održive projekte. Što znači da nakon realizacije projekta, nakon što se ulože europska sredstva, da projekt donosi dodanu vrijednost, donosi dalje nekakav novi poticaj novim zapošljavanjima i ono što sam spomenula, više ulaganja u razvoj gospodarstva. Gospodarstvo koje će doprinositi svojim prihodima i jačanju BDP-a Republike Hrvatske, a onda dalje i nacionalnim novim ulaganjima. Kada pogledamo malo unatrag, često se zapravo znalo čuti, pogotovo u medijima, da ne iskorištavamo dovoljno europske fondove. Međutim, evo sad kako se bliži kraj ove financijske perspektive i kad malo pogledamo nekakve brojke i kada se recimo osvrnemo na ugovorenost, ispadne da baš i nije tako. Ugovorenost je zapravo jako dobra. Je. A mi smo u top 5 država članica Europske unije po ugovorenosti sredstava. I to prema podacima Europske komisije. Dakle, možemo reći da smo zaista kao država vrlo intenzivno radili na ugovaranju projekata, na pripremi projekata. To su sve projekti koji su bili spremni za realizaciju. Ono na čemu sad moramo poraditi u ovoj sljedeći 2,5 godine iz ove perspektive je da utrošimo ova ugovorena sredstva. Realizirali smo, to jest isplatili krajnjim korisnicima 40% ugovorenih sredstava, dakle nešto više od 32 milijarde kuna, međutim još 58 milijardi kuna je ugovoreno. Tih 58 milijardi kuna je upravo velik potencijal, a prvenstveno ono što spominjem i za daljnju motivaciju poticaja gospodarstva u sljedeće 2 godine. Ne samo ovaj novi plan oporavka, nego znači već i postojeća perspektiva koja je ugovorena. Međutim, povlačenja sredstava nema ako nema dobrih ideja, ako nema projekata. To smo do sad, ja mislim, već svi apsolvirali. Kako se vama čini, jesu li recimo jedinice lokalne i regionalne samouprave, ako krenemo znači od najniže, od općina, gradova, županija, jesu li oni prepoznali te mogućnosti i koliko oni možda tu mogu još više povući da bi zapravo povlačenje sredstava bilo još uspješnije? Zaista je velika uloga lokalne samouprave, regionalne samouprave bila i u ovoj perspektivi u povlačenju sredstava. Mnogobrojni javni projekti su se realizirali ili su u tijeku. Međutim, sada ono što komuniciramo i sa regionalnom razinom, dakle sa županijama, a to je vrlo bitno da još više sredstava usmjerimo u gospodarstvo. Mi smo na području 5 slavonskih županija prepoznali 5 ključnih sektora gospodarstva koji imaju snažan potencijal za rast i razvoj. To vam je sektor, evo danas sam bila na kongresu Pilanara L, drvne industrije, sektor informacijsko-komunikacijskih tehnologija, metaluške industrije, naravno poljoprivrede i prehrambene industrije, ali isto tako i budućnost i dalji razvoj kontinentalnog turizma. Dakle, upravo u ovih 5 ključnih sektora zasigurno čekaju dodatni poticaj i ulaganja za razvoj. Znači li to da jedinice lokalne i regionalne samouprave moraju djelovati zapravo strateški, odnosno trebali smo već imati nekakve strateške okvire pa da znamo zapravo što nam je cilj i kako taj cilj postići? Tako je, znači strategije koje su bile do 2020. godine sad ih treba ažurirati, dopuniti i razmišljati u jednom novom smjeru, a to je da uz ovaj javni sektor, ove javne komunalne projekte još više razvijamo i gospodarski dio. Ono što možda Slavonce najviše zanima svakako je projekt Slavonija. O njemu se jako dugo, jako puno pričalo, međutim evo korona kriza je tu valjda učinila svoje pa je nekako pao u drugi plan. Međutim evo prošli tjedan smo zapravo čuli već nekakve najave da se nastavlja i dalje, odnosno da se nastavlja održavanje sjednica Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem. Kakva je evo sad tu situacija i što možemo od projekta Slavonija još očekivati?
Dakle, 18,7 milijardi kuna koliko je 2016. godine i vlada Andreja Plenkovića tada obećala i najavila da će biti ulaganje u Slavoniju. Možemo reći, evo, zadovoljno da smo do sada ugovorili 16,6 milijardi kuna vrijednih projekata. Dakle, to su zaista projekti koji su bitni od najmanje i najnižih razina i koji se zaista primijete na području svih naših općina. Naravno da dalje nastavljamo s ugovaranjem, ali i sa novim projektima upravo i za plan oporavka. Tu vidimo priliku da se svi oni projekti koji se nisu mogli financirati u ovoj financijskoj perspektivi financiraju u sljedećih 2 do 3 godine. Već sada mogu reći da potpisujemo aneks razvojnog sporazuma na sjednici Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem, gdje će se pronaći 13 strateških projekata naših 5 slavonskih županija. Tu su vam projekti regionalnih distributivnih centara za voće i povrće, razvoja daljnjeg ulaganja u luke. Govorimo i o riječnim lukama, ali i o zračnim lukama. Isto tako i projekti gospodarskog centra, tu konkretno govorimo o projektu u Osijeku, nastavku razvoja sveučilišta. Tako da zaista ključni strateški projekti koji su velike vrijednosti, ali koji mogu puno doprinijeti razvoju. Kad to čujemo, naravno projekt Slavonija se nastavlja i dalje, međutim kad čujemo kako to zapravo se sve planira dalje razvijati, zapravo možda će se sad u drugoj financijskoj perspektivi tek onako zapravo početi razvijati kako je trebalo. Tako je. Ono što sada možda u ovom trenutku u ovoj perspektivi nismo imali spremno za projekt Slavonija, Baranja i Srijem, to su bili veliki strateški projekti. Upravo suradnja, dijalog između 5 slavonskih župana doprinio i rezultirao ovim novim projektima. Koristili smo sredstva iz fondova Europske unije za izradu projektne tehničke i studijske dokumentacije. Evo, moram spomenuti danas i potpisani ugovori za geotermalne izvore, gdje mi je zadovoljstvo se na području moje županije konačno počinje promišljati o korištenju i tih izvora. Isto tako na području Požeško-slavonske županije, Vukovarsko-srijemske županije, pa i Virovitičko-podravske sa onim imaju potencijal za daljnju eksploataciju u svrhe razvoja gospodarstva, turizma, poljoprivrede, energetike. Gledatelji vjerojatno vide samo onaj konačan rezultat projekta kada je nešto izrađeno ili kada je neko zaposlen i tako dalje. Koliko je teško kad kažete ti veliki kapitalni strateški projekti, koliko je teško evo zapravo osmisliti i realizirati jedan takav projekt? Mogu reći da ideja uvijek dobrih ima. Međutim, vama treba 2 do 3 godine za velike kompleksne projekte, da u biti pripremite, izradite dokumentaciju, riješite imovinsko-pravne odnose, imate građevinske dozvole i onda tek krećete u traženje izvora financiranja tih sredstava. Tako da 2 do 3 godine je zasigurno minimalan rok pripreme velikih kompleksnih projekata. Kada smo govorili o projektu Slavonija, odnosno kad je on počeo zapravo, nekako se najčešće govorilo da je cilj njegov nekakav generalni revitalizacija ovog dijela Hrvatske. Koliko je ovo do sada to postignuto? I mogu reći da smo na početku samome bili zadovoljni s postotkom ugovorenosti. Međutim, upravo da vidimo te nedostatke i same naše spremnosti, koje su to mogućnosti koje možemo koristiti. Uvijek prvenstveno polazimo, kada govorimo o samim županijama, od onoga što nedostaje za bolji i kvalitetniji standard života. Međutim, tu neke mjere koje bi trebale biti prepoznate po izmjenama zakonske regulative su tek nastupile. Znači, tu ste često mogli čuti spominjanje da je potrebno izmijeniti zakon po pitanju eksploatacije mineralnih sirovina iz Save i Drave. Znači, to se sada mijenja i to je vrlo bitno. Mi govorimo tu o velikom potencijalu za razvoj gospodarstva. Znači, ne u smislu da se narušava flora i fauna ili da se na neki način narušava ono što je bitno, to je ekološka ravnoteža i očuvanje rijeka. Već da se jednostavno koristi taj resurs upravo suprotno. Upravo kako bi ona postojeća flora i fauna mogla zapravo na jedan bolji, kvalitetniji način funkcionirati, a da resurs kojeg imamo ne zagušava i ne mijenja nekakvu strukturu u biti i samog toka rijeke, ali i samog područja oko rijeka. Ne znam koliko ste upoznati sa situacijom kod nas ovdje u Brodsko-posavskoj županiji i kod nas ovdje zapravo se osjete promjene proteklih godina. Nekakvi veliki projekti su krenuli ili su već završeni, neki su krenuli s realizacijom u različitim su naravno fazama. Koliko ste upoznati evo sa stanjem kod nas u županiji i možemo li mi kao županija biti zadovoljni evo načinom na koji koristimo fondove? Mogu reći da je vaša županija Brodsko-posavska vrlo aktivna. 1,7 milijardi ugovorenih
vrijednosti projekata govori o tom podatku, zaista puno više od onih kapaciteta ili proračuna same županije. Spomenuli smo evo i vodno komunalnu infrastrukturu koja je na području županije vrlo značajna i bitna, ali i razvoj nekakvih projekata u smislu poticanja daljnjeg razvoja gospodarstva. Vrlo aktivni i po pitanju, a naravno moram ovdje spomenuti nekoliko projekata zapošljavanja žena. Onaj projekt iz Europskog socijalnog fonda koji je direktno pomogao zapošljavanju teže zapošljive skupine, dakle pomoć i skrb za starije osobe gdje je velik broj žena pronašao posao. Sad smo govorili često o gospodarstvu, o toj zapravo strani, međutim zaboravili smo možda na te projekte. Evo sad ste spomenuli projekt Zaželi u kojoj je zapravo uključena cijela Hrvatska. Mislim da kako su godine prolazile, tako se sve veći broj općina tu uključivao. Koliko su evo takvi projekti zapravo značajni za Hrvatsku? Znamo da s jedne strane zapošljavaju teže zapošljive skupine, s druge strane uključujemo tu starije stanovništvo, nekakva inkluzija njihova u društvo. Koliko su važni ti projekti sa nekakvim socijalnim dimenzijama? Mogu reći da su pokazatelji upravo što ste rekli, da smo zaposlili nekoliko tisuća žena već u ovoj financijskoj perspektivi koji su skrbile o starim i nemoćnim osobama, a i pitanje deinstitucionalizacije nekakvih sustava socijalne skrbi, a na tragu toga da se i programira i za novo programsko razdoblje, pa i za plan oporavka nastavak ovakvih programa, zasigurno govori o njihovoj velikoj potrebi. Nismo puno spominjali korona krizu, možda je bolje da i ne spominjemo, međutim evo, na sreću ili na žalost, došli ste na čelo ministarstva baš sad u ovo vrijeme kad zapravo se nosimo sa jako velikim izazovima, što za gospodarstvo, što za javno zdravstvo i tako dalje. Kakav je zapravo osjećaj evo preuzeti jedno ministarstvo, i to jako značajno ministarstvo, toga smo mislim svi svjesni, u vremenima koja nisu zapravo ni malo laka? Ja mogu reći da sam uvijek optimistična. Ono što mogu reći je da nas je pandemija korona virusa naučila puno. I Europsku uniju, ali i nas, Republiku Hrvatsku kao državu članicu. Da smo vidjeli važnost očuvanja našeg javnog zdravstvenog sustava, daljnjih ulaganja u javni zdravstveni sustav. Ono što smo rekli, i same samodostatnosti u proizvodnji hrane. To je nešto što smo možda propustili razmišljati u tom kontekstu, jer smo bili dio jednog globalnog svijeta gdje je možda i uvoz veći od izvoza, ali vidimo sada da je velik potencijal u našim resursima i da imamo tu mogućnost da trebamo osigurati prvenstveno ono što spominjem, samodostatnost u proizvodnji. Kako znači poljoprivrednih proizvoda, ali tako i prehrambene industrije. Znači iz korona krize smo nešto i naučili. Tako je. Moram vas evo pitati još za kraj. Kada gledamo zapravo na tu novu financijsku perspektivu, znamo sad svi koja su sredstva na stolu, što trebamo napraviti da ih povučemo. Jeste li vi evo optimistični u pogledu budućnosti i zapravo kako gledate na to, hoće li zapravo šira javnost, hoćemo li svi prepoznati važnost zapravo povlačenja tih europskih sredstava? Naravno, na raspolaganju 22 milijarde eura, ovisi o svima nama. Znači, ovisi o našim gospodarstvenicima, ovisi o suradnji općina, gradova, županija s njima, ovisi naravno o ministarstvima u prvom redu kao takvima koji će diktirati tempo, koji će dati ključne projekte, ključne programe. Svi zajedno, znači svi sektori u društvu su vrlo bitni da bismo iskoristili na maksimalno mogući način kako bismo se razvili, kako bismo ojačali ili otporniji na neke buduće krize, kako evo, zdravstvene, tako i gospodarske, ali dodatno na jedan bolji kvalitetniji način promišljali o našim reformama koje su nužne kako bismo ne samo koristeći europska sredstva, već one naše nacionalne izvore u što boljoj mjeri upotrijebili. Znači pred nama je jako puno posla, svima nama. Tako je. Ministrice, hvala vam što ste odvojili za naše gledatelje pola sata vašeg vremena. Hvala i vama na pozivu. Hvala i vama, dragi gledatelji. Hvala što ste bili uz još jedan pressing. Ostanite uz naš program i doviđenja.